Dobar dan, dragi gledatelji i dobro nam došli. Ja sam Ivan Grbešić iz Toronta I ja sam Luka Mišetić iz New Yorka. i danas ćemo kao hrvatski sinovi koji su rođeni i odrasli u Srpsku i kao odvjetnici koji su stekli iskustvo diljem svijeta podijeliti s vama naša razmišljanja o jednom važnom povijesnom razdoblju za naš hrvatski narod. Prije 75 godina na jučerašnji dan, 15. svibnja 1945. godine, u blizini Poljane u Blajburgu u Austriji, a narednih tjedana i mjeseci i u Sloveniji, Hrvatskoj i Bosni i Hercegovini, u onome što je kasnije postalo poznato kao Križni put, nekoliko desetaka tisuća hrvatskih zarobljenika i civila progonjeno je i ubijeno bez suđenja te pokopano u najmanje 600 masovnih grobnica. Jučerašnji dan obilježava početak kriminalne kampanje progona od strane jugoslavenskih komunističkih i partizanskih snaga protiv ratnih zarobljenika, civila, političkih protivnika komunističkog režima i katoličke crkve. Ti traumatični događaji ostavili su trajan trag u svijesti hrvatske nacije, kako unutar Hrvatske, tako i izvan njenih granica. Nacionalna trauma ovih događaja prisutna je u sjećanjima preživjelih, njihovih obitelji i njihovih potomaka, kao i same katoličke crkve. Oni koji su preživjeli te događaje desetljećima su živjeli s tim ožiljcima. Neki od njih sada su u svojim 90-ima i još uvijek iz vlastitog iskustva prepričavaju priču o Blajburgu i Križnom putu. Druge žrtve te 1945. bile su mala djeca koju su morale odgajati samohrane majke koje su nedavno ostale udovice. Udovice koje su morale odgajati tu malu djecu same u komunističkom društvu koje je bilo neprijateljski nastrojeno prema njima. Ta mala djeca iz 1945. godine danas su bake i djedovi koji su na svoju vlastitu djecu i unučad prenijeli iskustvo svoje traume iz djetinjstva, života bez ubijenog oca, u društvu koje im je opetovano govorilo da je njihov otac zaslužio biti ubijen zbog toga što je bio na krivoj strani rata. Odrasli su znajući da se u komunističkoj Jugoslaviji ne mogu nadati da će počinitelji tog zločina protiv čovječnosti ikada biti privedeni pravdi. I tako, nakon 1990. godine, s dolaskom demokracije, kad je hrvatski narod uklonio komunističku partiju s vlasti i kad je došla neovisna Hrvatska, pojavila se nova nada da će se otvoriti istrage i pokrenuti progon zločinaca koji su počinili te ratne zločine. Neki od tih zločinaca 1990. godine bili su u svojim 60. godinama ili 70. ili 80. Dakle, i dalje ih se moglo kazneno goniti. Ali danas, 30 godina nakon prvih demokratskih izbora u Republici Hrvatskoj, hrvatsko pravosuđe nije osudilo niti jednu jedinu osobu odgovornu za ubojstvo ili zlostavljanje jednog od tih desetaka tisuća smaknutih i ubijenih ljudi. Znači, danas je prekasno. Počinitelji tog zločina protiv čovječnosti u smrti su se morali suočiti s posljednjim sudom. Djeca te 1945. i potomci žrtava nikada neće vidjeti pravdu od strane kaznenog pravosuđa. Ali pravedno društvo i pravedan narod svejedno ima obavezu pokušati postići pravdu, makar i u drugačijem obliku. Naša je moralna obveza da nikada ne zaboravimo stravične zločine koji su počinjeni i naša je moralna obveza da radimo na identificiranju počinitelja tog zločina. Ako
to činimo ponovno i danas. Na 75. godišnjicu tog zločina okupili smo se ovdje danas u virtualnom obliku iz svojih domova diljem svijeta, da bismo obilježili 75. godišnjicu zločina protiv čovječnosti koji su počinile jugoslavenske partizanske snage pod zapovjedništvom Josipa Broza Tita. Započnimo postavljanjem scene. Sjećamo se da su 15. svibnja 1945. godine napredujuće kolone hrvatskih vojnika stigle na polja južno od austrijskog gradića Bleiburga. Prema britanskim zapisima, do tog se dana najmanje 25.000 Hrvata predalo britanskoj kopnenoj vojsci u Austriji. Zapovjednik Ivan Herenčić pokušao se predati britanskom brigadiru Thomasu Scottu. Međutim, jedina opcija koju im je Scott ponudio bila je da se predaju jugoslavenskim snagama pod zapovjedništvom generala Milana Baste. Herenčić se predao, a Milan Basta zajamčio je brigadiru Scottu da će civili biti vraćeni u Hrvatsku, a da će se s vojnicima postupati kao s ratnim zarobljenicima, uz izuzetak političkih zločinaca kojima će suditi saveznički sudovi uspostavljeni da se bave s tom stvari. Tako je barem rekao generalu Scottu. General Scott kasnije je rekao, citiram: "Dobio sam jamstva od jugoslavenskog generala Baste da će ih sve vratiti u njihovu domovinu i da će biti zbrinuti. No, da li se toga pridržavalo ili ne, ja to jednostavno ne znam. Ne znam da li su svi bili pobijeni. Ne bih bio iznenađen da jesu." Ali znalo se da hrvatske ratne zarobljenike čeka sigurna smrt ako ih vrate Titovim snagama. Amerikanci su istog trena protestirali protiv bilo kakve britanske politike vraćanja Hrvata iz Austrije u ruke jugoslavenskih partizanskih snaga. Sjedinjene Američke Države uložile su službeni protest prema takvoj politici na dan 17. svibnja 1945. Znali su da će Titovi partizani prekršiti međunarodno pravo i smaknuti ratne zarobljenike. Protest Amerikanaca od 17. svibnja 1945. dokaz je da Amerikanci i savezničke snage nisu smatrali da Hrvati zaslužuju biti smaknuti, što neki koji brane ovaj zločin danas tvrde. Unatoč protivljenju Amerikanaca, dana 17. svibnja 1945. britanski brigadir Toby Lowe iz 5. korpusa britanske kopnene vojske izdao je zapovijed da se svi državljani Jugoslavije u njegovom području predaju Titovim snagama što prije. Naredio je da se onima koje treba vratiti ne smije reći njihovo stvarno odredište. Brigadir Lowe je 19. svibnja potpisao sporazum s jugoslavenskim generalom Đokom Ivanovićem, kojim je pristao predati sve hrvatske ratne zarobljenike jugoslavenskim partizanskim snagama. S jugoslavenske strane ratne zarobljenike trebali su primiti 4. jugoslavenska armija pod zapovjedništvom Peke Dabčevića, 11. dalmatinska brigada 4. armije pod zapovjedništvom Đoke Ivanovića, te 3. jugoslavenska armija pod zapovjedništvom Koste Nađa. Vojnik Simo Dubajić bio je časnik za vezu u 3. armiji, imao je ulogu u masakrima koji su uslijedili. Prema sporazumu između brigadira Lova i generala Ivanovića, hrvatski ratni zarobljenici i izbjeglice prvi su vraćeni u Jugoslaviju, a predani su jugoslavenskim partizanskim snagama između 19. i 23. svibnja 1945. U izvještajima Britanaca kasnije je zabilježeno da su Hrvati bili ukrcani u vlakove na putu do klaonice.
Prema zapisima 11. dalmatinske brigade jugoslavenskih snaga procijenjeno je da je u svibnju 1945. godine 11. dalmatinska brigada od Britanaca primila otprilike 35.000 do 40.000 zatvorenika, od čega su većina bili Hrvati, dok je bilo nešto manje srpskih zarobljenika. Te su zatvorenike kasnije odveli prema Ljubljanju i Kranju u Sloveniji i od tamo u Ljubljani. Od te lokacije kolonu su podijelili u 3 kolone, koje su kretale prema 3 različita odredišta: Zagreb, Novo Mesto i Karlovac, te Kočevski Rog, najveću masovnu grobnicu u Sloveniji. Na Kočevskom Rogu zatvorenike su odvodili do ruba dubokog klanca, gdje bi ih ili upucali ili žive bacali preko ruba. Tamo je smaknuto nekoliko tisuća ljudi, Hrvata, Slovenaca i Srba. Tamo su ubijali i žene, a ubili su i otprilike 200 članova ustaške mladeži u dobi od 14 do 16 godina starosti. Točan broj pogubljenih ljudi nije poznat, međutim Simo Dubajić, koji je sudjelovao u tim masakrima, tvrdio je da je likvidirano oko 30.000 ljudi. Njegove tvrdnje nikad nisu bile provjerene, jer većina masovnih grobnica još uvijek nije iskopana. Britanska vlada je kasnije tijekom 1945. godine saznala za masakr hrvatskih ratnih zarobljenika koje su britanske jedinice predale Titovim snagama. Dana 5. rujna 1945. John Aris iz Britanskog ministarstva vanjskih poslova napisao je da su britanski vojnici poput brigadira Scotta i brigadira Lowa napravili groznu pogrešku, time što su predali ratne zarobljenike Titu. Gotovo je nedvojbeno da se dogodio raširen i neselektivan pokolj jugoslavenskih kvislinga i mučno je uopće pomisliti da su i preko granice predale britanske jedinice, su bile njegove riječi. Sir John Colville, pomoćnik tajnika premijera Churchilla i Atleya, nazvao je postupke britanskih zapovjednika sramotnima i predložio je otvaranje istrage s ciljem utvrđivanja odgovornosti za smrt nesretnih Hrvata. U studenom 1945. napisao je sljedeće, i citiram: Obzirom da je taj incident bio sramotan čin, trebalo bi tražiti Ministarstvo obrane da pokrene istrage o izravnoj odgovornosti za predaju tih nesretnih Hrvata u sigurnu i neugodnu smrt, dok je pitanje njihovog uklanjanja još uvijek bilo pod razmatranjem na visokoj razini. Mislim da možemo učiniti nešto više osim toga da priznamo da se dogodila ozbiljna pogreška te da se ta priča ne održava dobro na časnike koji su bili izravno uključeni u nju. Nema korist od pokušaja zataškavanja incidenta koji je neoprostiv. Milovan Đilas, ključna figura u jugoslavenskom partizanskom i komunističkom pokretu i jedan od najbližih Titovih suradnika, je dao interesantan intervju u prosincu 1979. godine Georgeu Urbanu, novinaru engleskog časopisa Encounter, gdje je među ostalim rekao, i citiram: Većina ljudi koji su Britanci prisilno vratili iz Austrije bili su obični seljaci. Nisu nikoga ubili, nisu bili ni ustaše, ni slovenski domobrani. Sav njihov zločin bio je strah pred komunizmom i glasine od komunistima. Njihova jedina motivacija da napuste zemlju bila je panika. A Đilas nastavlja u tom istom intervju s ovim riječima: Britanci su napravili potpuno krivo što su vratili te ljude nazad preko granice, isto kao što smo i mi učinili potpuno krivo što smo ih sve poubijali.
Britanci su još 1945. znali da je masovno ubojstvo tih nesretnih Hrvata bilo pogrešno, te da je njihovo ubojstvo bilo, citiram, neoprostivo. Colvillovo pismo iz 1945. godine također pokazuje da britanski viši časnici i dužnosnici nisu smatrali da su hrvatski ratni zarobljenici i civili to zaslužili, kao što neki samodeklarirani antifašisti danas tvrde, 75 godina kasnije, u vlastitim naporima da, riječima Sir Colvilla, zataškaju incident koji je neoprostiv. Masovne grobnice tih partizanskih operacija ubijanja nalaze se po cijeloj Sloveniji, ali smaknuća nisu bila ograničena na području Slovenije. Oni koji nisu bili likvidirani u Sloveniji bili su prisiljeni na marš u Hrvatsku, gdje su također nalaze stotine masovnih grobnica. Tisuće hrvatskih zarobljenika koji nisu stigli do Austrije bili su zarobljeni u Sloveniji i vraćani u Hrvatsku. Najpoznatije polje na kojem su partizanske snage provodile ta ubojstva u Hrvatskoj nalazi se kod Macelja u blizini Krapine. Narodnik Jugoslavenske armije Mladen Šafranko priznao je svoju ulogu u ovim događajima i posvjedočio da bi u šumama oko Macelja trebalo biti oko 130 masovnih grobnica s otprilike 13.000 pogubljenih vojnika i civila. Tijekom 1992. godine u Macelju su ekshumirane 23 jame, gdje su pronađeni posthumni ostaci 1163 osoba, kao i njihove osobne stvari, što potvrđuje da su među žrtvama bili i civili i vojnici. U jami su također pronađeni ostaci dvoje djece u dobi od 7 i 15 godina s povezanim rukama. Među žrtvama u tim jamama bili su i 21 svećenik i redovnik, koji su svoje zadnje tjedne i mjesece života proveli u Franjevačkom samostanu u Krapini, otkud su odvedeni na smaknuće dana 4. lipnja 1945. U Hrvatskoj postoje druge takve masovne grobnice, uključujući i na mjestima poput Jazovke. Danas i ne možemo sve navesti pojedinačno, ali uvijek ćemo pamtiti da te masovne grobnice postoje na poznatim i na nepoznatim lokacijama. Koliko su hrvatski ratni zarobljenika i civila partizani pobili, nije poznato. Konzervativan broj ustaša i domobrana, kao i civila, koji su uz njih bili pobijeni u Blajburgu i na Križnom putu, iznosi oko 45 do 50 tisuća, što je brojka kojom se koriste Ivo Goldstein i Vladimir Žerjović. Za usporedbu, u Srebrenici je ubijeno do 8.000 ljudi. Te brojke spominjemo ne da bismo sugerirali da je jedan život bio veći od drugoga, već da pružimo osjećaj razmjera tih smaknuća, koja su izvršavali partizani i komunisti, te kako bismo utvrdili da ubojstva i likvidacije toliko velikog broja ljudi nisu bila počinjena u afektu, već da su to bile planirane, sustavne i organizirane operacije ubijanja, izvršene od strane samog vrha jugoslavenskog vojnog i komunističkog zapovjedništva. Zapanjujuće velika većina Hrvata nije bila likvidirana u samom Blajburgu, već su bili pogubljeni u Sloveniji i Hrvatskoj na povratku u Jugoslaviju ili prije nego što su stigli do Austrije. Bili su prisiljeni hodati marševima smrti, koji su kasnije postali poznati kao Križni put. Mnoge žrtve, od koje su neke bile žene i djeca, bile su poredane u redove po dvoje i vezane zajedno žicom. Neki su morali marširati gradovima kao još jedan oblik poniženja i mučenja. Kad bi se neminovno otvorile rupe u koloni,
Oni na začelju morali su trčati da bi dostigli ostale. Kao poticaj da hodaju brže, one koji bi zaostajali za drugima često bi upucali bez ikakvog upozorenja. Čak je izdvajanje iz kolone da bi vršili nuždu moglo završiti kobno. Mnogi zatvorenici na tim marševima smrti bili su ukrcavani u vlakove ili kamione, ili bi pješke morali hodati u izolirane šume, rudarske jame ili rovove, gdje bi ih upucali u potiljak ili zaklali. Jame bi zatim minirali ili prekrili. Mnogi su preživjeli križni put i posvjedočili o svim tim iskustvima. Događaji koji su počeli u Bleiburgu 15. svibnja 1945. godine nose i drugu simboliku jer označavaju početak komunističkog progona u Hrvatskoj. Posebno usjećen u kolektivno sjećanje jest komunistički progon Katoličke crkve. Komunisti ne samo što su ubijali ratne zarobljenike i civile, već su nakon rata pogubili i stotine katoličkih svećenika. Drugi svećenici bili su zarobljeni ili su nestali. Motivi komunista za progon crkve nisu bili samo rezultat želje za osvetom zbog njihove navodne suradnje s protivnikom. Ivo Goldstein napisao je da se neprijateljstvo komunista prema crkvi, i citiram, zapravo temeljilo na činjenici da je katoličko svećenstvo bilo neprijateljski nastrojeno prema ideologiji nove vlasti. Podržavali su slobodan katolički tisak, škole, udruženja i humanitarne aktivnosti, osobne slobode i povratak zaplijenjene imovine. U procesu izravnavanja računa s neprijateljima naroda smaknuto je nekoliko stotina svećenika i redovnika, uništene su neke crkve i manastiri, samostani i sjemeništa su zatvoreni. Samom nadbiskupu Alojziju Stepincu suđeno je na montiranom suđenju nakon što je odbio Titov zahtjev da katoličku crkvu u Hrvatskoj odvoji od Rima. Komunisti su ga osudili na 16 godina zatvora i 5 godina gubitka političkih i građanskih prava. Nadbiskup Stepinac na svom je suđenju komunistima rekao sljedeće, citiram: ponovno tvrdim pred svima, 260 do 270 svećenika poubijano je od Narodnog oslobodilačkog pokreta. U nijednoj civiliziranoj državi na svijetu ne bi toliki svećenici bili tako kažnjeni za te krivice koje im imputirate. U nijednoj drugoj civiliziranoj državi ne bi se na smrt sudilo, nego najviše na zatvor. Vi ste učinili pogrešku fatalnu, što ste pobili svećenike, narod vam to neće nikad zaboraviti. Stepinac je bio u pravu. Narod nikad nije zaboravio komunistički progon crkve, a ljudi nikad nisu zaboravili komunistički progon koji je počeo u Bleiburgu. I nećemo zaboraviti. Zato što imamo dužnost da ne zaboravimo. I zbog toga svake godine obilježavamo te događaje. Obilježavamo te događaje 75 godina kasnije, zbog toga što su komunisti napravili kobnu grešku, time što su se ponijeli toliko brutalno, toliko suprotno normama civiliziranog svijeta, da su i čak i Britanci opisali neoprostivima, da upotrijebimo riječi Sir Colvilla. Same te činjenice dovoljna su potpora zaključku da su jugoslavenski partizani počinili zločine protiv čovječnosti. Vršili su progone i ubojstva. Prekršili su međunarodno pravo, te su stoga počinitelji tih zločina ratni zločinci.
Pa tko su onda ti partizani osumnjičeni za odgovornost za te zločine? Počinitelja zločina takvih razmjera mora biti na stotine, ako i ne i tisuće. Nikad nećemo znati sva njihova imena. Ali već smo spomenuli samo nekoliko njihovih zapovjednika koji su također odgovorni. Peko Davčević iz 4. Jugoslavenske armije, Đoko Ivanović iz 11. Dalmatinske brigade, Kosta Nađ iz 3. Jugoslavenske armije, general Milan Basta, bojnik Simo Dubajić. A najviše vodstvo Jugoslavenske armije i komunističke partije sigurno je također bilo uključeno. Aleksandar Ranković poslao je komunikaciju 15. svibnja, žaleći se da su partizani, citiram, ustrijelili samo 200 bandita u Zagrebu nakon prvih 10 dana njihove vlasti. Napisao je, citiram, radite suprotno našim zapovjedima, obzirom da smo vam rekli da radite brzo i učinkovito i završite sa svime u prvih nekoliko dana. Tito je sigurno znao i odobrio smaknuća hrvatskih ratnih zarobljenika i civila. Tito je bio u području tih masovnih likvidacija kad su operacije ubojstva bile na svom vrhuncu. Bio je prisutan u Zagrebu dana 25. svibnja 1945. na proslavama u čast svog rođendana, a dan iza 26. svibnja je bio u Ljubljani, gdje je tijekom svog govora rekao sljedeće, citiram, što se tiče izdajnika, to je stvar prošlosti. Ruka pravde, ruka osvetnica dostigla je već golemu većinu, a samo jedan mali dio uspio je pobjeći pod krilom pokrovitelja izvan naše zemlje. Simo Dubajić izjavio je da je osobno obavijestio Tita u svibnju 1945. o uhvaćenim zarobljenicima. Dana 27. svibnja Tito je u 4 oka razgovarao s Ivanom Matijom Mačekom, zapovjednikom Slovenske OZNE, i sljedećeg dana, 28. svibnja, Dubajić je dobio pismenu zapovjed da smakne zatvorenike na Kočevskom rogu. Zapovjed su potpisali zapovjednici OZNE Ivan Matija Maček, s kim je Tito razgovarao dan ranije, te Maks Bače i Jovo Kapičić. Dubajić je tvrdio da su on i njegovi suborci nakon toga smaknuli 30.000 ljudi na Kočevskom rogu, ali i dalje se mora dobiti neovisna potvrda broja ubijenih. Titovi najbliži suradnici tijekom godina su priznali da je Tito znao za te operacije ubijanja i da je sam odobrio. Na primjer, Milovan Đilas je rekao da je Tito gledao na ta masovna pogubljenja bez suđenja kao na pragmatično rješenje, jer bi inače sudovi bili pretrpani. Slavko Goldštin napisao je da je Tito vodio urotu tišine kojoj je cilj bio zataškavanje tih zločina. Prema bilo kakvim međunarodnim standardima, Tito je odgovoran za zločine protiv čovječnosti, koje su počinile partizanske i komunističke snage pod njegovim zapovjedništvom od 15. svibnja 1945. godine nadalje. Protok vremena razlog je zašto nikada nećemo moći počinitelje tih zločina privesti pravdi. Ali imamo dužnost da žrtvama, njihovim obiteljima i njihovim potomcima donesemo barem nekakav osjećaj pravde, tako da se prisjećamo tih zločina i da nikad ne zaboravimo identitete počinitelja. Događaji koje smo danas opisali nisu mitovi, kao što neki tvrde. To su činjenice. Kosti u masovnim grobnicama svjedoče istini onoga što je danas ovdje opisano. Mi nismo ovdje da promičemo bilo kakvu ideologiju.
Mi smo ovdje da promičemo određene vrijednosti, poput vladavine prava i obrane dostojanstva svih ljudskih bića i svakog života. Odbacujemo vrijednosti oni koji misle da mogu odlučivati koji život vrijedi, a koje živote se mogu okončati. To su vrijednosti neki od onih ljudi koji se danas protive komemoraciji Bleiburga. I konačno, podupiremo vrijednosti pomirbe, koja može biti autentična jedino ako se prisjećamo žrtava sa svih strana i ako ih svih priznajemo. Do tada, dokle god postoje oni koji pokušavaju poreći ili opravdati zločine jugoslavenskih partizana ili koji pokušavaju utišati bilo kakva nastojanja da se njihovi zločini pamte, obveza prisjećanja događaja koji su počeli u Bleiburgu se nastavlja.